14. izdanje križevačkog malonogometnog turnira i ovog je puta opravdalo titulu jednog od najboljih u Hrvatskoj. I u subotu se gledao odličan nogomet. Igrači su se potrudili i priuštili publici koja se okupila u križevačkoj dvorani i još jedan sportski spektakl. Golovi su padali sa svih strana, što je još jednom potvrda kako će se na križevačkom parketu do zadnjeg trenutka iščekivati najbolja ekipa turnira. Jer kako legendarni profesor Šikić kaže... Kvaliteta igre je iz turnira u turnir svake, sve bolja i bolja, tako da me posebno veseli da sve mlađi i mlađi igrači kvalitetno mali nogomet igraju. Da je tako, potvrdio nam je i drugi čovjek grada, gospodin Stjepan Peršin. Krilci su ponosni na ovaj turnir, božićni jedan turnir, sigurno jedan od boljih u Republici Hrvatskoj. Ok, kutija šibica je sigurno broj 1, ali mislim da smo mi kao Križevci naš turnir broj 2. Malo nogometni turnir koji je stekao ugled tijekom svih ovih godina, magnet je za sve više ekipa. Naravno, važnu ulogu igra i nagradni fond kojim se malo koji turnir može pohvaliti, jer vremena su takva. No Križevci, unatoč silnim problemima, uvijek uspiju izvući ono najbolje. Sigurno da nije jednostavno, ali svi mi sportaši moramo poduzeti sve kaj je najviše moguće da sport žive, prekrasno gledati ove mlade dečke. Kakvi god problemi bili, ljudi u organizacijskom dijelu malonogometnog križevačkog turnira rješavaju ih bez problema, jer uvijek mogu zagarantirati dobar i atraktivan nogomet. Profesor Šikić otkrio nam je što ekipe koje se natječu misle o turniru. Izjavljuju da je turnir dobro organiziran i da uvijek vole doći u Križevci igrati malo nogomet. Križevci uistinu žive pravim sportskim duhom, pogotovo kad su ovakvi turniri u pitanju. Svjestan toga, profesor Šikić za kraj kaže. I još jedan pohvala gradskom vijeću i gradu Križevcu.